drugi kolosijek pruge koja život znači, kojom ćemo se konačno povezati sa Zagrebom na 45 minuta, ali isto tako i nastavak radova na brzoj cesti prema Koprivnici, za koji doista vjerujem, bez obzira što smo svjesni da ćemo se i dalje morati boriti, da novih 7,5 km prema Koprivnici kreće kroz koji tjedan, kroz koji mjesec, i tu naša borba za ono što su građani ovoga grada zaslužili ide dalje. No ono najvažnije, ono što su nas naučili svi veliki ljudi iz povijesti ovog grada, ono što nas uči snažno gospodarstvo, ono što nas uče naši sportski kolektivi kojima se toliko ponosimo, naše ustanove u kulturi, naš obrazovni sustav, je to da vjerujem da ćemo i u naredne 4 godine čuvati i razvijati jedan duh otvorenosti, solidarnosti, slobode, duh jedne nade i optimizma koji je ovaj grad oduvijek nosio u sebi, da smo spremni ići naprijed, ali da smo spremni i prihvaćati kritike i čuvati sve one različitosti za koje duboko vjerujemo da nas na kraju čine boljima i uspješnijima. Hvala još jedanput svima vama, hvala svima onima koji su nam dali veliko povjerenje i uvjeren sam da je najbolje pred ovim gradom, našim gradom kojeg toliko volimo, a to je naš grad sa srcem, naša Koprivnica. Sretno nam bilo, hvala još jedanput i živjeli.